plana i programa za 2017. Sada sam ponosan što smo uspjeli održati jedan važan sastanak sa asocijacijom mladih kao najjačom organizacijskom jedinicom unutar stranke Demokratske akcije općinske organizacije Travnik. Naravno, teško je sakupiti na jednom mjestu sa cijele općine mlade, pa smo se odlučili po prijedlogu asocijacije mlade i njenog izvršnog odbora da to bude u tri regije. Večeras smo u gradskoj regiji i vidjeli ste punu salu. Interesantno je da su mladi, zreli, donijeli političke odluke, da su sa svojom strankom, da čuju u javnoj demokratskoj prezentaciji planova, izvještaja, šta je to radila asocijacija mladih, šta će raditi u 2017. A onda smo predstavili otvoreno interese politike općinske organizacije, rada općinskog organa, kluba, ono što mlade treba da interesuje i da prenesu svojim vršnjacima, odnosno budućim članovima ili simpatizerima stranke Demokratske akcije kao najodgovornije politike u općini Travnik, u kantonu, u federaciji države Bosne i Hercegovine. To daje efekat i mi ćemo svoj metodološki pristup nastaviti, raditi sa mladima, educirati i informisati o svemu što je bitno u državi, u federaciji, u kantonu i općini. Čuli ste naša izlaganja, naše poruke. Jasni smo bili da SDA želi razvoj, želi zapošljavanje, nove investicije od općine do države. Jasni smo bili da ćemo provoditi interesnu politiku cjelovite Bosne i Hercegovine, federacije, da ćemo slijediti put jasnih političkih ciljeva i opredjeljenja SDA kada je u pitanju država, kada su u pitanju entitet kantoni. Jeste, stabilno je političko-ekonomsko stanje u kantonu, u općini. Zašto? Jer u relacijama koje mi imamo sa partnerima u vijeću, u kantonalnoj skupštini, u vladi, mi dajemo značajnu ulogu toj stabilnosti kroz stalni rad, komunikaciju i kroz jasne projekte za razvoj ovih naših društveno-političkih zajednica. Naravno, mi nikada nismo apsolutno zadovoljni sa brzinom i dinamikom razvoja ni općine ni kantona. Želimo unijeti dodatnu energiju i tražimo od svojih partnera u vlasti tu dodatnu energiju i motiv da još brže dovedemo investitore u nove poslovne zone za koje ima jako veliki interes, imamo snažne resurse i želimo da stvorimo preduslove za nove kako domaće tako i strane investicije i otvaranje i zadržavanje postojećih radnih mjesta. Večeras je asocijacija mladi SDA Travnik održala regionalni sastanak na kojem se zapravo razgovaralo o svim aktivnostima koje je asocijacija mladi implementirala u 2016. godini. Dakle, jako je puno aktivnosti, da vam ne bi oduzmala vrijeme ni gledateljima. Dakle, jako je puno aktivnosti, sve naše aktivnosti naravno svi možete pratiti na našoj web stranici. Večerašnjim sastankom smo željeli pozvati se naše članove, da ju upoznamo sa svim našim aktivnostima i zapravo da im pokažemo da asocijacija mladi zaista radi i da, dakle, i u narednom periodu će implementirati razne aktivnosti. Ovim putem pozivamo sve članove, sve simpatizere stranke koji žele da se učlane, dakle, mogu nas kontaktirati na Facebook stranci, mogu doći svaki dan u stranku članice. Mi zaista ovim putem pozivamo, jer zaista u narednom periodu će biti jako puno aktivnosti. Večeras ste mogli vidjeti da je bila puna sala naših članova, dakle, imali smo podršku predsjednika stranke gospodina Tahira Lende, bio je tu i načelnik općine i Travnik, kao i predsjednik kluba stranke Demokratske akcije u općinskom vijeću. Dakle, sve je to pokazatelj zapravo da asocijacija ozbiljno radi i da će sigurno i raditi u narednom periodu.